Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Gledate emisiju Za kormilom u kojoj ćemo novski razgovarati s gradonačelnikom Marinom Piletićem. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i vama i svim vašim gledateljima. Idemo se odmah osvrnuti nekako na školsku godinu. Počela je prije svega nekoliko dana. Recite nam kakva je situacija u Novskoj? Pa evo, reći ću komentar roditelja. Hvala Bogu da je počela školska godina i da se sve nekako vraća u normalo, da su učenici ponovno u svojim klupama i također to se odnosi i dakle, na djecu u dječjim vrtićima, s obzirom da je počela i pedagoška godina. Mislim da rezultat, odnosno komentari koje smo već čuli, da su zadovoljni i svi, i roditelji i učenici, a svakako dakle i nastavnici škola i odgojitelji u dječjim vrtićima. Da, malo u izmijenjenim okolnostima, poštujući sve epidemiološke mjere, ali ipak ponovno svi na okupu. Bitno da se svi toga pridržavaju i da je sve u redu. Pa ja se nadam da će tako biti ostatak školske i pedagoške godine, a Bože moj, ako se nešto i dogodi, naravno da će reagirati sve službe. Važno je dakle i za kvalitetan i odgoj i obrazovanje da učenici ipak vrate u svoje institucije i da nastava, bez obzira što je funkcionirala i online, ipak bude in vivo, uživo i da ipak nastavnici imaju i fizički kontakt sa naravno svojim učenicima kako bi mogli nadgledati odgojno-obrazovni proces, a samim time onda i ishode. Moramo se svakako osvrnuti na zanimanje tehničara za razvoj video igara. To je nešto novo u Novskoj. Pa, ja ću reći sad je li novo ili nije. U svakom slučaju to je nešto ono što već razvijamo nekoliko godina. Ali evo, po prvi put ove školske godine započelo je sa izvođenjem u našoj srednjoj školi Novska dakle program tehničara za izradu video igara. Prošle godine to isto zanimanje pokrenuto je u tehničkoj školi u Sisku i važno je za napomenuti da je to trenutno jedno od najtraženijih srednjoškolskih zanimanja gledajući po prijavama broja učenika na jedno slobodno mjesto. Upravo zbog toga i zbog zainteresiranosti prošloškolske godine pokrenuli smo to zanimanje i u našoj srednjoj školi u Novskoj, a upravo iz razloga što Novsku brendiramo kao središte gaming industrije Hrvatske, gdje u našem poduzetničkom inkubatoru Pismo imamo svu potrebnu opremu i aplikacije gdje se mogu izrađivati, testirati i onda na tržište plasirati video igre i samim time potaknuti domaću hrvatsku industriju video igara, s obzirom da je industrija video igara je jedna od najbrže rastućih industrija u svijetu. A kada uzmete u obzir i evo sada i početak gospodarske krize i taj čitav lockdown koji je zadesio ne samo Hrvatsku nego i čitav svijet, onda jedna od rijetkih industrija koja nije pogođena nego naprotiv dakle, više znamenkasti rast ostvarila upravo jest industrija videoigara. Želimo omogućiti mladima korištenje digitalnih tehnologija, usavršavati se u informacijskoj i informatičkoj pismenosti. I evo došli smo na ideju da bi upravo to kroz industriju gaminga mogli omogućiti našim sada i srednjoškolcima. Kada govorimo o gaming industriji, nekako tehničar za razvoj videoigara zvuči pomalo muško zanimanje. Upisuju li ga djevojke? Pa već su ga upisale i djevojke, itekako ima djevojaka u toj industriji. Posebice u ovom kreativnijem dijelu govorimo o grafici koja je sastavni dio izrade videoigara. Onda svakako da tu je i dobrodošlo dakle, kreativnost dakle, učenica koje svakako nekako više upisuju dakle, tehničara za videoigre upravo zbog ove grafičke komponente. Mada ima i odličnih dakle, programerka i programerke koji onda također sudjeluju ravnopravno sa svojim muškim kolegama u izradi videoigara. Doduše, ono jest nešto u ovom trenutku zastupljeni dakle, sa učenicima, ali svakako su dobrodošle i učenice. I ono što najvažnije, nakon srednjoškolskog obrazovanja oni ne moraju napuštati Novsku jer upravo mogu nastaviti svoje obrazovanje u sklopu gaming industrije.
Pa ne samo obrazovanje, nego pronaći i posao zajedno sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje. Grad Novska i Sisačko-moslavačka županija omogućavaju bespovratna sredstva upravo kako bi se zaposlili, samo zaposlili i kako bi to svoje znanje pretočili, dakle, u gotov proizvod koji sigurno može pronaći svoje mjesto na tržištu, samim time prodati se i omogućiti, dakle, da evo, iz jedne male sredine kao što je Novska mogu se plasirati svjetski poznati trendovi. To je naš cilj i vjerujemo, s obzirom na već sad postignute rezultate, oni koji su već duže vremena proveli u ovoj industriji, koji imaju konkretne proizvode, da jednostavno može se i zaraditi, a mogu i plasirati svoje proizvode u bilo kojem kutku svijeta. I ono što je zanimljivo, ako neko želi upisati tamo svoje obrazovanje, ono ne mora trajati nužno 4 godine, nego se neka zapravo zanimanja prekvalifikacije mogu obaviti unutar 6 mjeseci. Tako je. Opet u suradnji sa Zavodom za zapošljavanje u poduzetničkom inkubatoru provodi se 6-mjesečna prekvalifikacija. Isti je naziv, dakle, zanimanje tehničar za video igre, ali ovaj put ubrzani tečaj koje provode ponovno naši djelatnici i profesori poduzetničkog inkubatora za one ljude koji jednostavno žele nakon završetka srednjoškolskog obrazovanja, neki čak i nakon završetka visokog obrazovanja upisati ovaj 6-mjesečni tečaj, osigurati si još jednu kvalifikaciju tih 6 mjeseci konstantne 8-satne dnevne prakse i, dakle, učenja u svim potrebnim programskim alatima. Nakon 6 mjeseci može se reći da ta osoba, ne može reći, nego sigurno se kaže da ta osoba može proizvesti samostalno video igru. Ono što je važno u takvoj jednoj industriji, koja je ipak kreativna industrija, da u jednom malom mjestu kao što je Novska se nađu, dakle, u koncentraciji svi ljudi koji se žele baviti tom industrijom koja još uvijek nije nekako toliko zastupljena u široj populaciji, i onda razmjenjujući svoje ideje, svoje nekakve kreativnosti, pronađu si srodnu dušu gdje mogu zajedno, dakle, realizirati i značajniji projekt nego da u izradu videoigara idu samostalno. Dakle, vrlo je važno kad imate jedan veći broj ljudi koji se upravo bave ovom industrijom, da su na jednom mjestu, da međusobno razmjenjuju ideje, da se zajednički upuštaju i u ozbiljnije projekte. U svakom slučaju dobiju i neki poticaj da kako bi si mogli otvoriti tvrtku i sve to ima nešto svoje. Zašto je Novska upravo dobar odabir? Pa evo, upravo zato što u poduzetničkom inkubatoru Pismo dobiju svu kompletnu opremu potrebnu za rad na izradi videoigara, dobiju po vrlo povoljnim uvjetima poslovni prostor, kažem, u našem poduzetničkom inkubatoru, a isto tako, dakle, mogu koristiti svu opremu za testiranje videoigara koja se već tamo nalazi, od motion capture studija, fotogrametrijskog studija, svih mogućih, dakle, testnih poligona, dakle, sve tamo što je dostupno, dostupno je i za njih, a uz sve to i za zapošljavanje, grad Novska i Sisačko-moslavačka županija osiguravaju i bespovratna sredstva. Riječ je o kumulativu od 155.000 kuna koje, evo, poduzetnik početnik u gaming industriji može u Novskoj uzeti i započeti sa radom, sa svojom tvrtkom, obrtom ili već nečim trećim. E sad moramo se svakako osvrnuti na smještaj učenika, ali i budućih polaznika industrijske zone. Dakle, inkubatora, ispričavam se, dakle, za učenike organiziran smještaj, nešto se napravilo, no što je sa polaznicima? Kada možemo očekivati da će se za njih nekako riješiti smještaj? Grad Novska, s obzirom da je ovo 4-godišnje srednjoškolsko zanimanje, pobudilo interes ne samo učenika koji dolaze iz područja grada Novske, nego i puno šire, je osiguralo smještajne kapacitete za učenike u standardu jednakom onom učeničkom domu. S obzirom da je sve to nekako brzo došlo, mi smo osigurali smještajne kapacitete u prostorijama bivše zgrade INA industrije nafte, koje su nekad koristili djelatnici INA također, koji su dolazili van novljanskog područja.
To je vrlo kvalitetan smještaj. Grad Novske je ušao u najam i osigurao standard jednak učeničkom domu. Želimo u suradnji s našom srednjom školom i ministarstvom od iduće školske godine tu zaista i osnovati učenički dom. Biće to zadaća srednje škole Novska koja će onda doregistrirati svoje djelatnosti kao i neke druge škole s obzirom na ovo iznimno interesantno zanimanje. Za očekivati da će idući školskih godina biti veliki dio učenika van područja grada Novske, stoga moramo i osigurati dakle, da imaju gdje biti u standardu jednakom učeničkom domu. To smo riješili. Ovo što pitate za ove polaznike, dakle njima nekako je, upravo zbog njih je porastao interes dakle, privatnih iznajmljivača u gradu Novskoj, gdje su onda ljudi dio dakle, svojih kuća ili stanova prenamijenili upravo za šestomjesečni najam svim ovim polaznicima industrije, gaming industrije, odnosno polaznika ovog tečaja našeg poduzetničkog inkubatora. I to vrlo dobro funkcionira jer je riječ o prihvatljivim cijenama, a kvalitetnom smještaju. Mi želimo u nekakvim budućim planovima, upravo na tome i radimo, odlukom Vlade Republike Hrvatske, naš gaming centar koji želimo izgraditi u poduzetničkoj zoni proglašen je od strateškog interesa Republike Hrvatske, ušao na listu strateških projekata Vlade i u toj investiciji za koju vjerujemo da smo osigurali sredstva u ovim mjerama mehanizma oporavka, vrijedan gotovo pola milijarde kuna. Želimo napraviti i učenički i studentski dom, smještaj za sve polaznike i poduzetničkog inkubatora, naše učenike koji bi onda pohađali upravo ovu srednju školu, ali i za sve ostale programe koje ćemo mi kroz poduzetnički inkubator i kroz gaming centar provoditi. Tako da vjerujemo da će biti smješteni kapaciteta za sve uzraste koji se ovom industrijom žele baviti. Znači jedan pravi kampus. Upravo tako. Moramo se svakako osvrnuti na neke druge radove u Novskoj, ne samo na gaming, jer ima tamo posla za sve. Idemo na mjeru javnih radova. Svake godine grad Novska koristi i ovu mjeru Zavoda za zapošljavanje. Dakle, 12 novih radnih mjesta. Oni koji su duže vremena proveli, nažalost, na Zavodu za zapošljavanje, želimo iskoristiti mogućnost da im pružimo posao. Najčešće to osiguramo u partnerstvu sa našim komunalnim poduzećem, pa tako onda obavimo dio posla koji redovnim putem nismo mogli osigurati, a naravno da i za neke potrebe gradskih ustanova također ti ljudi pomognu nam u realizaciji svakodnevnih nekakvih naših aktivnosti. Tako da evo već niz godina zaredom i ovo je jedna mjera koju grad Novska provodi i uvijek dakle evo nekolicina ljudi pronađe svoje privremeno zaposlenje. Riječ je ipak o privremenoj mjeri zaposlenja. Sve ove lijepe priče nekako doprinose i rastu nataliteta u Novskoj, pa je došlo i do potrebe za otvaranjem novih dječjih vrtića, odnosno do gradnje. Možete nam nešto reći o tome? Svakako da mogu. Novska je prije 3 godine imala jedan vrtić, odnosno jednu zgradu vrtića, s obzirom da su potrebe bile iznad svih naših kapaciteta. Mi smo u suradnji sa župom Blaženog Alojzija Stepinca i njihovim pastoralnim centrom prenamijenili njihov jedan prostor još prije 2 godine i otvorili 2 nove skupine tamo kako bismo upravo smanjili pritisak roditelja i samu listu čekanja za upis u naš dječji vrtić. Otvaranjem tih 2 novih skupina nismo riješili problem, još uvijek je bilo djece koje nažalost nisu bila upisana u vrtić i teško je onda i roditeljima i nama objasniti da jedna od temeljnih zakonskih odgovornosti koje lokalna samouprava ima, a upravo je riječ o predškolskom odgoju, da nismo mogli svu zainteresiranu djecu smjestiti dakle, u našu odgojnu instituciju. Nakon toga, zapravo paralelno s time, smo projektirali novi vrtić Stribor na novoj lokaciji koji je trebao dakle, imati 5 novih skupina i evo, hvala Bogu, iduće prošle školske, odnosno pedagoške godine, početkom 1.9. otvoren je i taj novi vrtić Stribor. Dakle, uz ove 2 u pastoralnom centru otvorili smo još 5 novih skupina u novom vrtiću Stribor u Novskoj. Evo, nekako
otvorenim upisima u šestom mjesecu. Ponovno imamo rezervnu listu, odnosno listu čekanja za još jednu odgojnu skupinu. Nismo čekali, nismo odmarali u ovo razdoblje godišnjih odmora, nego smo prionili poslu i pripremili još jednu prostoriju u pastoralnom centru Blaženog Alojzija Stepinca, tako da smo otvorili još jednu odgojno obrazovnu skupinu u početkom ove pedagoške godine, otvorili naravno još dva radna mjesta za odgojitelje i evo omogućili da i ove pedagoške godine 2020-2021. nemamo i dalje liste čekanja za upis djece u dječji vrtić u Novskoj. Pa vi imate pravi baby boom. Pa evo, nadamo se da će to tako se i nastaviti. Uz to, teško je sad reći da li je to baby boom ili je to osviještenost roditelja da ipak svoju djecu upisuju dječji vrtić. Okolnosti su se promijenile. Bake i djedovi u današnjem vremenu također rade. Ne možete jednostavno planirati daljnji život, poslovnu karijeru, ukoliko lokalna sredina, u ovom slučaju dakle grad, nije omogućila da vaša djeca imaju organizirani odgoj i obrazovanje i smještaj dakle ustanova kao što su dječji vrtić. To naravno onda generira i neke daljnje radnje, ali važno je naglasiti da evo, cilj nam je da našu temeljnu zakonsku obvezu, a riječ je o predškolskom odgoju i obrazovanju, ozbiljno shvatimo da učinimo sve da svi roditelji koji imaju djecu, a žele ih upisati u vrtić, upravo to u Novskoj i mogu i učiniti. Moramo se svrnuti malo na hotel Knop. Započela je zapravo obnova. U kakvoj je fazi? U koliko je zapravo vrijednosti riječ investiciji? Kada se može očekivati kraj radova? Kraj radova, kraj 2022. godine. Riječ je o jednoj od najvećih investicija na području grada Novske, o objektu koji je nekoliko desetljeća bio zapravo ruševina i predstavljao neugledno zdanje u samom centru grada Novske. Od prvog dana mandata rekli smo da to više nećemo tolerirati s obzirom da su gotovo sve gradske uprave najavljivale da će se krenuti u realizaciju i obnovu hotela Knop. Evo, mi smo od prvog dana zacrtali da to neće biti samo obećanje, nego da ćemo zaista prioniti tom poslu. Izradom projektne dokumentacije, dobivanjem građevinske dozvole, osigurali smo financijsku konstrukciju i krenuli dakle u sanaciju tog nezgrapnog zdanja, ruševine u samom centru, kako bismo pretvorili u klaster kulture utemeljen na povijesnoj kulturnoj baštini grada Novske. To zdanje nekad je okupljalo sve generacije Novljana kao nekako društveno središte u našoj sredini. Od tamo kraja 60-ih biva napuštenim i samim time zgrada počinje propadati. Dobrim dijelom uništena je u domovinskom ratu, a onda je vrijeme učinilo svoje. Danas je to jedno veliko gradilište koje, osim što će obnoviti to povijesno zdanje pod zaštitom konzervatorskog odjela Ministarstva kulture, će biti i prošireno sa jednom suvremenom, modernom nadogradnjom, kako bismo evo naglasili da čuvamo našu povijesnu baštinu i arhitekturu, ali isto tako razmišljamo da ipak ovo gradimo u 2022. godini, pa da onda ipak i to bude jedan znak vremena za buduće generacije i da tu, osim našeg turističko-informativnog centra, određenih povijesnih zbirki, omogućimo da taj prostor ponovno koriste Novljani kao mjesto susreta, mjesto druženja, mjesto dakle i znanja i prijenosa informacija kroz i muzejsku zbirku, kroz dakle prostore koje će koristiti sve naše udruge, ali da naravno bude nešto i smještajna kapaciteta. Ali na odličnoj lokaciji? Naravno, u odličnoj lokaciji, samom centru našeg grada. Biti će tu naravno i ugostiteljskih usluga, tako da evo, jednostavno oživimo sam ulaz u grad Novsku. Moramo se svakako osvrnuti na projekt aglomeracije Novska.
Kako je trenutno situacija? Evo ovdje gradimo, ovdje razgrađujemo projekt aglomeracije Novska, projekt je koji evo sada već svi naši sugrađani mogu vidjeti da nam je razrovao popriličan broj prometnica u našem gradu, ali to smo i očekivali. Dakle, ova investicija definitivno je najveći kapitalni infrastrukturni projekt grada Novske, otkako grada Novske postoji. Riječ je o investiciji vrijedne preko 120 milijuna kuna, u kojoj želimo obnoviti našu vodovodnu mrežu na području samog naselja Novska, ali isto tako i u onim dijelovima grada Novske u kojima kanalizacijska mreža još uvijek nije provučena, da svako naše kućanstvo ima mogućnost priključka na sustav odvodnje otpadnih voda. Uz to, u ovaj projekt u Novskoj napokon dobivamo i uređaj za pročišćavanje otpadnih voda. To sam često puta naglašavao. Da, želimo živjeti u zdravom okolišu, želimo razvijati svoje nekakve ekološke navike, a onda sva ta naša otpadna voda završava u Strugu, odnosno kasnije, dakle, utjecanjem u rijeku Savu, rijeci Savi. Dakle, a grad smo nadomak Parka prirode Lonjsko polje. Dakle, uređaj za pročišćavanje otpadnih voda u sustavu aglomeracije Novska iznimno je važan da sav taj otpad iz otpadnih voda jednostavno se obradi, deponira na zato dakle, predviđeno mjesto, a onda sav dakle, taj pročišćeni višak vode se vrati nazad u okoliš. Uz taj veliki uređaj za pročišćavanje otpadnih voda u sklopu sustava aglomeracije mi smo ove godine dovršili aglomeraciju Nova Subotska, to je ovaj zapadni dio grada Novske kroz naselja Brestaču i Novu Subotsku i upravo u tijeku je izgradnja i postavljanje i uređaja za pročišćavanje upravo te aglomeracije ovog zapadnog dijela grada, kako bi onda evo u gotovo identičnom vremenskom roku dobili i uređaj za ovaj dio mreže otpadnih voda, a onda samim time i za dakle, uređaj za pročišćavanje otpadnih voda u sustavu aglomeracije Novska. Tim izgradnjom tih dvaju uređaja mislim da ćemo kompletno gospodarenje otpadnih voda dići u Novskoj na jednu zaista visoku razinu kojim ne znam mogu li se ovakve manje sredine pohvaliti. S obzirom da smo pri kraju, samo ćemo se kratko osvrnuti na projekt sufinanciran sredstvima Europske unije. Bitno je naučiti gospodariti otpadom, s obzirom da govorimo o nekakvom pročišćavanju. Dakle, uspjeli ste doprijeti do svakog kućanstva, škole i vrtića i podijeliti te promotivne materijale da se građani osvijeste i nauče gospodariti otpadom. Pa to smo radili u kontinuitetu, međutim ne sa ovako velikim odjekom kao što je to ovaj projekt Bitno je naučiti gospodariti otpadom koji je financiran od strane Ministarstva zaštite okoliša i Fonda za zaštitu okoliša, gdje smo evo kroz dvije godine edukativnim radionicama, informativnim lecima, bojankama za ove naše najmlađe, tribinama po mjesnim odborima uspjeli osvijestiti veliki broj naših kućanstava da što više odvojeno prikupljaju dakle, komunalni otpad, kako bismo onda tu sirovinu mogli dalje upotrijebiti. Prvenstveno smo nabavili kante za papir i plastiku koje smo podijelili svim našim kućanstvima, a otvaranjem reciklažnog dvorišta na našoj deponiji smo omogućili za još 27 dakle, dodatnih materijala uz papir i plastiku da ljudi mogu razvrstavati i najnormalnije besplatno, bez ikakvih zahtjeva, odložiti. Želimo osvijestiti i postići onaj postotak i onu normu koju nam je sama Europa predložila, a mi svojim zakonima prihvatili, da jednostavno preko 50% prikupljenog otpada razvrstamo i da tu sirovinu vratimo nazad u opticaj na tržište. Gospodine Piletić, hvala vam puno na razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno u istom terminu u utorak. A do tada, srdečan pozdrav. Emisija je dočekala.